Proteklih dana u više navrata smo u studiju 4 razgovarali na temu ukidanja dosmrtnih ugovora o uzdržavanju i ugovora o doživotnom uzdržavanju zbog čestih slučajeva prijevara osoba treće dobi koje su svoj izlaz tražile u takvim ugovorima i smještajem u neke od privatnih domova. Tema i dalje aktualna, o njoj će govoriti gospodin Milivoj Špika, predsjednik stranke Blok umirovljenika Zajedno. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdravljam Krešu Kastelana ispred davatelja usluga privatnih domova. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Gospodine Špika, vaš stav o ukidanju dosmrtnog, odnosno doživotnog uzdržavanja, je li to uistinu bila siva zona u čiju mrežu su upadale osobe treće dobi, odnosno prevareni umirovljenici? Na godišnjoj razini ih je bilo između 1500 do 2000 ljudi. Da, između ostalog ta statistika kaže da jesu, međutim je bilo kakav drugi ugovor, dakle i ugovor o doživotnom uzdržavanju je isto tako bio zlorabljen. Dakle, bilo kakav ugovor ukoliko se radi sa nepoštenim namjerama na koncu producira to da je netko oštećen, u ovom slučaju osobe starije životne dobi, koje najčešće nisu dobro shvatile što potpisuju u trenutku potpisivanja i veoma često, vidite na žalost i sami, govori se već o tisućama, godišnje njih završava praktično na ulici. To nikakva izmjena zakonskog propisa ili ukidanje bilo kojeg zakona neće pomoći, odnosno malo će pomoći, ali će pomoći gradnja sustava vrijednosti kao u našem društvu. Dakle, društvo bez bilo kakvog sustava vrijednosti podliježe tome da se bilo kakovi zakonski propis jednostavno izigrava. Vaš stav o tome, nekako vlasnici privatnih domova su stavljeni na tu nekakvu listu srama kao davatelji usluga koji su spremni prevariti umirovljenika. Naravno, u svakom društvu postoji osoba koji želi nekog prevariti. Po meni su ti ugovori vrlo transparentni. Postoji ugovor o doživotnom uzdržavanju, dakle, što znači da osoba treće životne dobi kada premine, gospodin koji je sa njom to ili gospođa potpisao, on postane vlasnik te nekretnine. Dakle, a ugovor o dosmrtnom uzdržavanju, dakle, podliježe nekom drugom kriteriju, to znači da je osoba koja je to potpisala odmah vlasnik. Ja, dakle, nemam niti protiv jednog, ni protiv drugog ugovora ništa, ako se on u cijelo se ispoštuje. Ti ugovori se zakonski moraju solemnizirati, što znači javni bilježnik, dakle, u prisustvu osobe koja daje, dakle, takav model ugovora, čita se to na glas i mora se još imati uz to potvrda liječnika primarne zaštite koji dokazuje. A gdje onda problem nastaje? Problem nastaje u tome što osobe treće životne dobi nasjedaju susjedima i osobama koje, dakle, nemaju financijsku moć, dakle, ispoštivanje takvih ugovora. Ja bih sigurno to zakonski regulirao na sljedeći način, da nadležne institucije vrše strogu superviziju takvih ugovora. Hoće li ukidanje ovih ugovora riješiti problem 50.000 ljudi koji čekaju smještaj u domove, prije svega govorimo o državnim i gradskim domovima? Naravno da neće, jer se radi o nedostatku financijskih sredstava, nedostatku vizije kako taj problem riješiti. Svake godine u Hrvatskoj je sve veći broj umirovljenika i mi već konstantno dugi niz godina imamo negativan omjer umirovljenici radnici u smislu da se povećava i taj negativni trend. Možda bi društvo, dakle država prvenstveno, ali jedinice lokalne samouprave trebale razmišljati o načinu kako da što je više moguće umirovljenika smjesti u takozvane dnevne boravke, jer očito je najveći problem taj dnevni boravak umirovljenika koji ne mogu naravno naći smještaj u domu, ali za što on predviđa? Znači umirovljenik bi bio od ujutro negdje do poslije podne. A recimo da bi to na neki način, stavimo to u navodnike, bio vrtić za odrasle, ako ćemo tako reći, najbanalizirati. Dakle, dobar dio tih umirovljenika živi u obitelji gdje su eventualno svi zaposleni i naprosto se nema tko brinuti o tom umirovljeniku, a nisu u fazi toj da su nepokretni ili da su dementni, dakle da ne mogu sami funkcionirati. Dakle, taj bi se način najbolje riješio kod mnoštvo praznih objekata u Hrvatskoj, u Zagrebu posebno, napraviti smještaj na bazi dnevnog boravka u kojem bi umirovljenik došao ujutro, a u večernjim, odnosno poslije podnevnim kasnim satima bi napuštao, vraćao bi se u dom, kad i obitelj koja ujutro ide rano na posao se vraća naravno natrag. Mislim da bi se na taj način riješio dobar dio tih problema, odnosno nedostatka kapaciteta. Ali da samo malo referiram i na onog prethodno pitanje oko ovih ugovora. Centri za socijalnu skrb bi tu morali imati presudnu ulogu, dakle kontrolirati način izvršenja tih ugovora. I ono što je najbitnije,
sankcionirati najstrožim kaznama bilo što što bi upućivalo na izigravanje, odnosno na nepoštivanje dogovorenog iz ugovora. Kolega je dobro rekao da dobar dio tih domova to zlorabi, znači na što nisu financijske mogućnosti ispoštovati ugovor. No, imamo mi dosta slučajeva gdje su se domovi, odnosno vlasnici tih domova, privatni vlasnici itekako obogatili na tuđoj nevolji, koristeći, zlorabeći nerazumijevanje umirovljenika u kontekstu onog što su potpisivali. Jedan od modela koji kažu bit će više privatnih investicija u tom smislu gradnje novih domova je kada bi država eventualno subvencionirala privatne domove. Je li to uopće moguće? Postoje li takvi modeli u svijetu? Kako ne? Dakle, ja moram naglasiti, ja sam niz godina prisutan na globalnoj razini u Njemačkoj. To je vrlo jednostavno riješeno. Znači, država, grad, lokalna samouprava, oni bi trebali subvencionirati nas kao vlasnike privatnih domova na isti način kao što se subvencioniraju državni i gradski domovi. Jednostavno smatram da je vrlo nekorektno da ja kao privatni poduzetnik moram uzimati kredite, moram uzimati revolvinge da bih svoje tekuće račune plaćao, dok državni i gradski domovi zjape u strašnim minusima, a na kraju godine država i grad to subvencioniraju. Smatram, odnosno želim samo biti u istoj startnoj liniji, te naravno, pošto se bavim s tim preko 20 godina, pokazati da želim ići dalje u takozvane financijske cikluse. Spreman sam otvoriti još par domova, samo želim sigurnost tržišta, a tržište postoji. Mi imamo trenutno na tržištu Republike Hrvatske 50.000 osoba treće životne dobi koji čekaju smještaj u domu. Ja bih u svakom slučaju još nešto replicirao u svezi što je rekao gospodin. Ja nisam baš siguran da se bilo koji osnivač ili vlasnik doma okoristio sa bilo kojim ugovorom, ali vi kao privatnik vi morate osigurati financijsku konstrukciju na bilo koji način. Jasno, to jeste i pitanje da su ljudi koji nemaju pravo davati te usluge potpisivali ugovore sa osobama treće dobi. To je još veći problem. Dakle, može li država novom zakonskom regulativom zapravo pomoći umirovljenicima? I može i ne može. Dakle, uvijek dolazimo do one točke kad će se neki zakonski propis poštivati i kad će potpisnici bilo kakvog ugovora, pa i ugovora o dosmrtnom uzdržavanju ili doživotnom uzdržavanju, svejedno, će poštovati ono što su dogovarali. Mi smo, nažalost, skloni izigravanju svakog propisa, pa isto tako svakog ugovora, a da iza toga ne snose nikakove sankcije. Što se u tom smislu može napraviti, već sam rekao, centri za socijalnu skrb u svakoj jedinici lokalne samouprave trebaju biti supervizori svakog takvog ugovora. Dakle, govorite o većoj kontroli prije svega. Pa, apsolutno, treba biti veća kontrola, ali kažem, trebamo raditi na nečem što mi kao društvo smo već izgubili. A to je izgradnja svijesti, izgradnja određenih vrijednosti koje će biti dostatne da bi se nešto postivalo. Pošto je društvo na ovom svijetu gdje neki pojedinac zbog samokritičnosti zna izvršiti samoubojstvo ukoliko je njegovom greškom nešto bio oštećen. Što se kod nas u Hrvatskoj događa kad neko nekog ošteti, pa bilo to i za milijardu dvije, napreduje na društvenoj ljestvici. Dakle, mi imamo obrnut sustav vrijednosti. Gospodine Kastelan, kakva su vaša iskustva sa doživotnim, odnosno dosmrtnim uzdržavanjima? Dakle, moje iskustva su vrlo pozitivna. Znači, ja i pružam besplatne usluge, savjetovanje osoba treće životne dobi u svezi potpisivanja ugovora o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju. Nikako ne predlažem nijednoj osobi treće životne dobi da potpisuje takve ugovore s osobom koja nije provjerena, koja nema, ja bih to nazvao, referentnu listu i naravno, što je najbitnije, financijsku moć, ispoštovanja takvog ugovora. To su ugovori koji mogu trajati jedan dan, a mogu trajati 20 godina. Znači, osoba koja ide u modele koji se zovu ugovor o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju, oni su zasigurno stotinjak ljudi pitali, molili i traže najbolju alternativu. Ja zaista molim nadležne institucije da vrše strogu kontrolu, strogu superviziju takvih ugovora i nakon toga neće biti nikakvih prevara.
Da ne bismo možda dobili pogrešan dojam da zlouporaba ovih ugovora o dosmrtnom održavanju ide na dušu ljudi poput gospodina koji ima svoj privatni umirovljenički dom. Ne, ne, ne. Najveća zlouporaba takvih ili sličnih ugovora leži unutar obitelji tog umirovljenika gdje članovi obitelji praktično izigraju te umirovljenike i na koncu ih šutnu u neku državnu ustanovu ili izbace na ulicu nakon što se domognu njihove imovine prodaju. Dakle, najveća opasnost, najveća zlouporaba je unutar same obitelji. Dakle, tamo gdje se eventualno najmanje traži. Tako da ne bismo stigmatizirali ljude poput gospodina kojemu se svakako interes da on svoj biznis razvija, a to može samo koliko će pružiti kvalitetnu uslugu, jer bilo kakova negativna percepcija ili bilo kakova negativna informacija ide njemu na dušu. Dakle, bit će u negativnom kontekstu. Dakle, moramo se prvenstveno pozabaviti onim što se događa unutar obitelji gdje se događa najveći broj zlouporaba, sudeći bar po onom kako mi kao stranka dobijemo informaciju. Kada je Hrvatska ulazila u Europsku uniju, nas smo govorili kako bi mogli biti destinacija i neka meka gdje bi dolazili umirovljenici iz zapadnih zemalja, iz zemalja Europske unije i možda tražiti smještaj. Govorilo se možda o mogućim gradnjama domova čak uz more, ukoliko ima prostora za to. Koliko uopće naša... Ali evo, vraćamo se na problem da mi idemo naših 50.000 građana u ovom trenutku adekvatno smjestiti. Je, ali morate uzeti u obzir činjenicu da iz Europskih socijalnih fondova Hrvatska nije izvukla gotovo ni jedan jedini euro, a da tu postoji ogroman prostor da bi se investiralo u gradnju takovih objekata pa i cijelih resorta, obzirom da je naša obala u ovom trenutku bogata i prostorima, dakle posebno bivšim vojnim prostorima koji su neupotrebljeni, bivšim turističkim kompleksima koji su potpuno devastirani, gradnja nekoliko resorta bi omogućila velike investicije, naravno omogućivši smještaj i umirovljenicima iz cijele Europske unije, ali isto tako iz profita bi se itekako dobro moglo kvalitetno subvencionirati i dio umirovljenika koji to naprosto svojim malim mirovinama ne mogu primiti. Ono što je kolega rekao, država tu mora biti partner privatnoj inicijativi i biti u fazi i biti u onoj sferi subvencionirana na isti način kako to radi u državnim domovima. Bojite li se da bi mogla stići konkurencija iz neke zapadne zemlje i da bi oni mogli preuzeti ovaj dio posla o kome je govorio gospodin Špik? Da pače, ja sam te modele pokušavao na sve moguće načine izvesti, pošto kao što sam rekao, znači na njemačkom tržištu sam već niz godina, jel? Tamo sam educiran, još uvijek znači posjedujem sve relevantne njemačke papire, a razgovarao sam sa institucijama. Međutim, ovoga trenutka ja eksplicitno apeliram na Njemačku. Ne postoje interesi za bilo kakva zajednička ulaganja zbog toga što jednostavno sa njihovog gledišta imamo jako lošu medicinsku skrb sa strane bolnica. Znači, dakle, sve transparentno, sve se može dakle izguglat. Dakle, svaki njemački dakle, umirovljenik može provjeriti kakav je način ophođenja s osobom treće životne dobi. Odnosno kakav je standard. I kakav je standard. A standard je izrazito mali. Gospodine Špika, rekli ste. Pa gledajte, naši eurozastupnici po tom pitanju nisu napravili ništa i očito je krajnje vrijeme i da sljedeću godinu kad dolaze nove izbore za članove Europskog parlamenta dobiju nekoga iz sfere umirovljenika koji će uspjeti od onih nekoliko milijardi eura koje su na raspolaganju iz Europskih socijalnih fondova privući u Hrvatsku i konačno okrenuti u realizaciju nečeg što bi bilo korisno i za Hrvatsku i za Europsku uniju. Kad kažemo o investicijama, kad kažemo o kapitalu, onda kapital nema ime, nema prezime, nema državljanstvo, nema nacionalnost, imamo dobar, odnosno loš kapital u odnosu na porijeklo i ne treba braniti investicije u Republici Hrvatskoj ukoliko država svojom politikom štiti investitore i proizvodnju naših domaćih roba i usluga. Ovo je bila proizvodnja domaćih usluga i Hrvatska tu mora biti maksimalno benevolentna prema našim poduzetnicima, ne, naravno, pritom ne kočeći ni jednog stranog investitora. Da pače, pa svaki euro uložen u Hrvatsku ostaje u Hrvatskoj. Gradnja svakog objekta je takova da će ta materijalna vrijednost ostati tu. Nitko sutra ne može zgradu uzeti i staviti u džep, podnijeti van. Naravno, uvijek se vraćamo na početak. Zakonska regulativa, pa čak i ova regulativa koja treba riješiti i problem sa dosmrtnim, odnosno doživotnim osiguranjima. Gospodo, hvala na gostovanju u Studiju 4. Hvala na pozivu. Hvala lijepa. Hvala na pozivu.